Dobar dan, evo, kao što već znate, svakog ponedjeljka u 6 sati imamo sastanke predsjedništva i nacionalnog vijeća. Cilj je upoznati ključne dužnosnike stranke sa aktivnostima vlade, radom Hrvatskoga sabora, svim onim što je najbitnije trenutno u pogledu aktualne političke situacije u Hrvatskoj, prije svega aktivnostima u našoj borbi protiv epidemije COVID-19. Evo, ja sam upravo došao sa videokonferencije na kojoj je Hrvatska uz već do sada alociranih 14 milijuna kuna koje smo kroz Hrvatsku zakladu za znanost dali za istraživanja, za cjepivo i za lijek, dali još milijun eura kao dio globalnog napora i zajedničke borbe, solidarne globalne borbe, da se nađe rješenje, dugoročno rješenje za ovu epidemiju koja nas je sve pogodila, imala ne samo zdravstvene nego i ekonomsko-socijalne posljedice. Dakle, to je jedna od tema o kojoj ćemo danas razgovarati, kao i o temi o kojoj ste vjerojatno vidjeli već priopćenje ministra Marića. Dakle, Ministarstvo financija je danas izdalo obveznicu na domaćem tržištu kapitala, uglavnom je riječ o mirovinskim fondovima, u iznosu od 1,445 milijuna eura. Riječ je o obveznici po izrazito povoljnim kamatama, dakle 0,75% u ovim okolnostima, čime nastavljamo naš plan nalaženja izvora financiranja u okolnostima koje su se značajno promijenile u odnosu na prije 2 mjeseca. Evo, toliko. Evo, samo pitanje, kako komentirate izjave Davora Bernardića o predsjedniku sabora Jandrokoviću i činjenicu da je on dobio i prijavio. Što se tiče te izjave, mislim da ste jučer vidjeli priopćenje Hrvatske demokratske zajednice. Ja moram priznati da ne pamtim da je čelnik jedne političke stranke, i to malo veće od nekih drugih stranaka, se spustio na tu razinu besprizornog diskursa, jednog primitivnog izračaja koji je za svaku osudu i koji ne priliči ni njemu, ni kao čovjeku, ni kao političaru. Zaista, nakon takve izjave teško možemo voditi dijalog sa takvim čovjekom na čelnom mjestu SDP-a i navodnim liderom opozicije. Miroslav Škoro najavljuje okupljavanje 10 stranaka. Je li vas strah toga, odnosno mislite li da bi mogli izgubiti dosta glasa na toj 10? Ne, HDZ, kad god izbori bili, će na njima pobijediti. Dakle, ono što se zbiva zadnja 3-4 dana, kao što vidite, isti scenarij koji se događao u prvom krugu predsjedničkih izbora. Samo ovaj put su se namjerili i SDP, a i gospodin Škoro na malo ozbiljnijega, spremnijeg protivnika, tako da će biti poraženi jedni i drugi. Jeste li vi spremni sa svim ljudima koji će sa Škorom izaći na izbore i možda post-izborno surađivati? Mi idemo u ovu utakmicu da pobjedimo. Nakon izbora, kao što je bilo i 2016. pronaći ćemo partnere, formirati parlamentarnu većinu i imati još jedan mandat. Danas se sastaje i gradski odbor ovdje u Zagrebu. Kako će izgledati suradnja sa Milanom Bandićem? Gradski odbor ima svoju redovitu sjednicu, mislim da je pitanje karaktera, koliko sam ja razumio, da li se ova predstojeća sjednica gradske skupštine organizira uživo ili se organizira videovezom. Koliko sam ja razumio od mojih kolega, bio je dogovor na razini partnera, na razini gradske skupštine, da to bude videovezom. Može li se kriza na zagrebačkoj razini preliti na nacionalnu? Pa ne bi ja rekao da je ovo kriza, ovdje treba precizno stvari staviti u kontekst i treba ju naći dogovor. Je li to bila solo akcija gospodina Prgometa ili je to stav zagrebačkog HDZ-a? Pa oni imaju danas sastanak na tu temu i mislim da je važno da se pronađe rješenje. Je li vam zasmetala izjava predsjednika Milanovića u intervju? Neki dan nazvao je vaš neodlazak iz okućena kukavičkim činom. Pa ja mislim da je kukavičluk bio njegov odlazak iz okućena. Dakle, kada šef države, predsjednik Republike, ode iz Okučana, gdje smo došli obilježiti 25. obljetnicu vojno-redarstvene operacije Bljesak, kojom je oslobođena zapadna Slavonija, koja je bila uvertira u operaciju Oluja, kojom je praktički osim hrvatskog Podunavlja oslobođen tada cijeli hrvatski okupirani teritorij, i to učini za vrijeme intoniranja hrvatske himne, onda ja smatram da je upravo to kukavičluk. A druga stvar koju moramo spomenuti, vidim da je to jako slabo kontekstualizirano na ovu temu o kojoj se radi, je sljedeće. Dakle, vlada Ivice Račana je 2000. imala takvu većinu da je mogla donositi zakone kakve god htjela. Dakle, umjesto da sada, 20 godina kasnije, SDP zagovara zabrane, tada su mogli donijeti što su htjeli. A što su oni napravili? Upravo obrnuto. Oni su, tadašnje ministarstvo pravosuđa, odnosno dio koji se bavi upravama, upravom legalizirali grb jedne od udruga HOS-a sa spornim nazivom.
tu u gradu Zagrebu. Dakle, oni su je legalizirali. Većina koju imao Milanović kao premijer između 2011. i 2015. je bila takva da su mogli zabraniti što su htjeli. A što je on napravio? Ako se sjećate njegove izjave 2016. kada je u razgovoru s braniteljima izvrijeđao moju majku, tada je, citiram, rekao fučka mi se za ZDS. Fučka mi se za ZDS. Dakle, takva nekonzistentnost i nekakvo kvazi moraliziranje danas, inzistiranje na nekom zakonu od nekoga koji je imao šansu u mandatu 2000-2003. ili 2011-2015. mene nimalo ne čudi. Zašto? Zato što je cijeli cilj te operacije, prije svega ona sramotna izjava koju je izgovorio u Jasenovcu, kada je kazao da ploču sa imenom 11 hrvatskih branitelja treba negdje baciti, je nedopustiva. A HDZ, ja osobno, moja vlada, je nebrojeno puta, prvo, osudila zločinački karakter ustaškog režima, osudila sve zločine u Jasenovcu. 4 puta sam kao hrvatski premijer bio na službeni dan komemoracije u Jasenovcu, bio sam u Yad Vashemu, osudio holokaust, bio sam na 75. obljetnici Auschwitza prije samo nekoliko mjeseci, održao govor 5. veljače u francuskom paviljonu za vrijeme otvaranja izložbe Ako tebe zaboravim, dakle to je bilo mjesto odakle su Hrvati, Židovi, Srbi i drugi bili voženi u Auschwitz iz Zagreba, koji je apsolutno pozdravljen od svih predstavnika žrtava. Prema tome, imputirati meni, ovoj vladi ili ovom HDZ-u bilo kakve konotacije koje nam se nastoji imputirati, neće proći. To jednostavno neće proći. To svima mora biti jasno i ljudi, samo sekundu, hrvatski birači će jasno vidjeti ko su oni na našem političkom prostoru koji dijele, koji su protiv pomirbe, koji su isključivi i onih koji su za pomirbu, koji povezuju i hoće pomiriti generacijske traume hrvatskog naroda. Generacijske traume hrvatskog naroda. I zato je upravo i bio napor, jedinstven napor u zadnjih 30 godina hrvatskog političkog života sa Vijećem za suočavanje s posljedicama totalitarnih režima u kojem su sjedili predstavnici različitih svjetonazora, različitih ideologija, različitih političkih uvjerenja i koji su iznjedrili dokument iza kojeg su svi stali. Ali to nije zakon. Samo sekundu. Iznjedrili su dokument iza kojeg su svi stali. Ako iza tog dokumenta može stati, primjerice, profesor Ivo Goldstein, ako može stati Antun Vujić, ako može stati Ante Nazor, ako može stati bivša predsjednica Ustavnog suda Jasna Omejec, ako može stati bivši predsjednik HAZU-a Zvonko Kusić, ako može stati bivši predsjednik Matice Hrvatske, profesor Damjanović, onda taj dokument ima neku težinu. I upravo ta sofisticiranost, koju sam ja, moram priznati, malo više nego drugi akteri na našoj sceni, pratio, proučavao, sudjelovao u Europskom parlamentu, gdje vam postoje posebne skupine za suočavanje s posljedicama totalitarnih režima i razumiju osjetljivost tih tema. Razumiju da ta tema nije crno-bijela. Prema tome, raditi jasnu distinkciju i osudu ZDSA u Drugom svjetskom ratu, povijesna činjenica da jedan dio ljudi koji su dali svoj život za Hrvatsku bio u postrojbama HOS-a 1991. je činjenica. Ne možemo je promijeniti ni vi, ni ja. Ono što je važno, da radimo vrlo jasnu distinkciju. Osuditi ono što je za osuditi, činjenicu da su neki ljudi imali i te oznake na početku Domovinskog rata, da ih je predsjednik Tuđman integrirao kasnije u Hrvatsku vojsku. Molim? Predsjednik Tuđman ima negativan stav prema poslu. Absolutno. Dakle, ja u cijelosti dijelim njegov stav i zato ih je i integrirao. Dakle, danas zlorabiti tu temu, zlorabiti živote tih ljudi, to apsolutno nije dobro. Ali to su činjenice koje je legalizirala, usput budi rečeno, vlada SDP-a, a ne vlada HDZ-a. Predsjednik Milanović kaže da neće ići na komemoraciji gdje će biti takva obilježa. Znači, vjerojatno ključno mislio i na Oluju. Što vi kažete na to? Pa gledajte, ja sam vidio da se on pravio nevješt, da je kad je bio mimohod 2015. godine, dakle 20. obljetnica Oluje, dakle jedna od tih važnih komemoracija je to u Zagrebu, da je jedna od zastava koja je bila i zastava HOS-a. Nisam primijetio da se tad digao iz lože. Okay. Hvala vam puno. Epidemiološka slika, dakle, imali smo danas jako dobar sastanak sa našim znanstvenim savjetom, ja bih rekao izvrstan sastanak, mislim da smo zajednički konstatirali kada kompariramo podatke, dakle, da je reakcija bila brza,
da je bila pravovremena, da je bila cjelovita, da je omogućila zaista ne samo smanjenje širenja zaraze, nego smo se zadnjih nekoliko dana doveli na trend od jednoznamenkastoga broja. Jednoznamenkastoga broja, vrlo važno. Što znači da smo postigli efekt, sada u ovoj fazi popuštanja mjera, apel koji ja imam za sve naše sugrađane, da pokažemo jedan mentalitetni skok. A taj mentalitetni skok da ćemo reaktivirati gospodarstvo, učiniti život što sličnim onome kakav je bio prije COVID-a, ali da smo istodobno odgovorni i disciplinirani. A to znači zadržimo fizičku distancu, maksimalno koliko možemo. Ukoliko u tome uspijemo, mislim da možemo gledati i na oporavak gospodarstva, pa i na oporavak turizma, jer je politika koju vodimo da sa onim zemljama gdje će nam epidemiološka slika konvergirati, dakle ako se Slovenija jednako dobro boji protiv COVID-19 kao i Hrvatska, znači da bismo tu mogli gledati kako da otvorimo granice. Ako to radi Mađarska, možemo otvoriti granice. Radi Češka, možemo otvoriti granice. Radi Slovačka, možemo otvoriti granice. Austrija i druge zemlje, onda ćemo u tim okolnostima ipak učiniti ovu turističku sezonu boljom nego što je to izgledalo prije nekoliko tjedana. Što u tom kontekstu za izbore kažete, kad bi mogli biti? Rekli ste da je epidemiološka slika je ta koja će utjecati na datum izbora, jer možete da otprilike čak znati kojem, barem mjesec. Gledajte, ja sam kazao ono što ću vam ponoviti isto što sam rekao prošli tjedan, kada epidemiološke prilike to dopuste, da organiziramo izbore, izbori će biti. Dakle, mi smo u izbornoj godini, zadnji redovni izbori su 11. rujna 2016. Prema tome, to je praktički 4 mjeseca od danas, sve što se događa u razdoblju koje je do tog datuma je redovito. Hvala vam.